Nove, popularne, Angry Birds, paketiće, dobit ćete u svakim kioscima i radnjama. Ako vam se dovoljno svide, možete dobiti sa novim, najnovim ukusima. Da, sa, prvo sa, sa zelenom jabučicom, zatim sa limetom, da, sa limetom, zatim sa jagodom, jagodom, zatim sa bananom. Ukoliko vam se svidjelo, unutra imate ogromnu ponudu koja će vam se odmah privući da kupite više. Dobit ćete tri najnovije Angry Birds, kako zove, jeba, tri najnovije Angry Birds igračkice. I bez odugovlačenja, kupite odmah. Imate, dobit ćete no, svake nove tri ptičice, ako imate sreće. A, ako kupite tri pakovanja soka, poručite ovdje, pošaljite ovaj broj i to tri broja, sa svake od tri kutija. I svake od tri kutija pošaljite ovaj kod u najbližu prodavnicu u kojoj se drže ova pakovanja. Da. Ako imate sreće da dobite najpopularniju pticu, a do tada uživajte.